Dobar dan. Evo, ukratko malo o Euromarinu i našem principalu kojega zastupamo, to je Jeanneau. U Jeanneau radimo motorne brodove, jedrilice, Prestige i novi brand Beneteau, to su Excesso katamarani. Od novosti kod Cap Camarata imamo model 10,5 Crown, koji je snabdjen sa 2 motora, ima 2 kabine, je vrlo dobar odaziv na tržištu. Mi smo nažalost uspjeli dobiti alokaciju za 2 modela, 2 broda i 2 smo prodali i brodovi će biti u hrvatskim vodama već ove sezone. Kod Mary Fishera veliki je potražnja za Mary Fisherom 795, 895 i 1095. Od jedrilica novi model je Jeanneau Yacht 60, to je umanjena verzija Jeanneau 64 i po svemu sudeći će biti vrlo uspješan kao i vlasnički brod, kao i brod za čarter. Hoće li taj brod biti u Hrvatskoj? Nadamo se da ćemo dobiti jedan brod i koji bi mogao doći tijekom 7. mjeseca u Hrvatsku. Tako da ćemo biti u mogućnosti eventualno ga testirati i malo se više pozabaviti detaljima i novostima na tom brodu. Što se tiče Prestiža, nama je ova sezona bila dosta uspješna, isporučujemo oko 6 brodova u Hrvatsku, s tim da imamo lokaciju i opciju na jedan X70 za klijenta iz istočne Europe, koji još nije siguran da li će brod držati u Hrvatskoj ili u Americi, ali će ga kupiti uglavnom preko nas. To je brod izrađen na trupu 68-ice, Prestige 68, izuzetno veliki u volumenu, potpuno novi koncept i nadamo se da će to tržište prihvatiti. Što se tiče čartera, naravno mi smo optimisti, ali malo stvari ovisi o nama. Booking ide redovno, iznenađujuće dobro, ali naravno to ovisi o okolnostima koje su van našeg utjecaja. Između ostalog, ako se restauriraju letovi za Hrvatsku, to će biti jedan veliki plus. U protivnom možemo očekivati destinacije kao Split i sjevernije da će biti bolje popunjene od, na primjer, Dubrovnika, koji je isključivo aviodestinacija. Ima već po meni više od godinu da zastupate Excesso katamarani. Oni su bili u Düsseldorfu predstavljeni prije godinu dana kao nekakva velika vijest. Kakav je odaziv tržišta za tu vrstu plovila? Katamarani su izuzetno traženi i s obzirom na kakav je trend na tržištu očekujemo rast u tom segmentu. Excesso je dio Beneteau grupe, s tim da su brodovi nešto veće površine jedara, sportski, malo odskaču od nekog mainstreama i mislimo da će biti zanimljivi privatnim vlasnicima kao i tvrtkama za iznajmljivanje. Sada imamo 3 komada, nadamo se modelu od 15 metara vrlo uskoro, to nam ovisi o potpisivanju ugovora koji bi se trebalo dogoditi uskoro i nadamo se da ćemo imati jednu takvu 15-icu u Jadranu. Koji su ovo modeli koje sada su tu? 11 ili 12 ili kako? Sada smo 12, s tim da očekujemo tijekom 6. mjeseca jednu 11-icu. To je vrlo interesantan brod, s obzirom na cijenu i performanse koje ima, također i komfort. Znači, to je nekakav cjenovno prihvatljiv brod koji je prihvatljiv i za privatnog vlasnika. Znači, tako kako ga želiš isključivo koristiti za sebe i svoju obitelj. Osim za mene spektakularnog X70 koji treba je velika novost općenito na cijelom nautičkom tržištu, koji bi od svih tih modela ti istakao svojim kupcima koji se isplati doći vidi u tebe, ajmo reći u Euromarinu, da dođu pogledati ili u Splitu ili Dubrovniku ili negdje do ljeta, koji brod bi ti istakao od ovih vaših šta ih imate? Evo, interesantan je model Prestige 420 koji ima tradicionalnu propulziju. Znači, propulzija je osovinska. To je
najrobustniji, znači najrobustniji propulzija, svi profesionalni brodovi imaju osovine. Naravno, motori su malo pomaknuti naprijed, to je možda na uštrb dijela volumena kabine, ali imate robustniju propulziju koji je održavanje povoljnije. I u nekakvom godišnjem budžetu održavanje IPS-a ili nekih kompliciranih oblika propulzije je troškovno manje prihvatljivo od klasičnog pogona osovine. Znači modeli Prestige 420, 460, zatim Prestige 590, to je sve modele koje imamo u Hrvatskoj. Dio njih se može unajmiti, a dio se i može isprobati, potencijalni kupci ih mogu isprobati. Znači od Zadra do Dubrovnika.